srpski guslar kao munja iz oblaka. O čestitoj i plemićkoj srpskoj kući iz drobnjaka. Najviše je svjedočanstvo besprimjerne njine slave. Na drobnjak je 8 paša ostavilo ruse glave. Pozdravljam vas, odrobenjaci, ponosi tog soja dična. Je vašoj slavi samo Romanija gora slična. Po kojoj je Vuk i Hajduk drugovalo u Zemanu, u kojoj je svaki Srbin bio jataka.